Sve što se radilo od kraja srpnja, došlo vrijeme da se na parketu i provjeri. Naši rukometaši Croatia osiguranja Zagreb sutra s početkom u 18 sati otvaraju novu sezonu Lige prvaka. Protivnik je stari rival, znanac, momčad Celja. Sjajna prilika da se na djelu vidi istinski hrvatski proizvod. Mlada, godinu dana igranja u Europu, iskusnija momčad koju je, ne sumnjamo, sjajno posložio Boris Dvoršek. Što se nas tiče, mi smo potpuno spremni, mislim da smo sve dobro tempirali, sve smo dobro planirali i ja očekujem jedan Zagreb u punoj formi sutra, očekujem jednu pravu fajtersku utakmicu, očekujem da budemo frajeri onakvi kakvi smo bili u Skoplju na onom Final Fouru SH Lige i normalno stvarno očekujem pobjedu i jednu dobru utakmicu. Znamo što možemo očekivati od njih, to je ekipa koja krasi, znači brza igra, znači žele nametiti visok tempo igre, znači to je možda jedini, recimo, njihov kvalitetan adut na koji ćemo morati dosta pripaziti. Mi moramo nametiti praktički neki svoj ritam igre, čvrsta obrana i strpljivo i pametno do gola i mislim da uz strpljivih 60 minuta trebamo zaista vjerovati u pobjedu i zaista očekujem sutra jedan također uzbudljivu i dobru utakmicu i nadam se da ćemo to riješiti bez većih problema. Dvoboj počinje sutra u 18 sati u Areni Zagreb. Ulaz je besplatan, ali karte se moraju podići na blagajni arene. Subota, Zagreb, veliki događaj nema u glavnom gradu. Stoga idealna prilika za odlično ozračenje na tribinama. Zagrebaši vas trebaju.